često pitaju, jel znate kako se bira predsjednik? Kako se postaje predsjednik? A vidim da neki znaju, hoćeš ti odgovoriti? Glasa se, dakle, izađe se na izbore. Na izborima uvijek ima više kandidata. Onda se ide, dakle, svi naši građani koji imaju pravo glasa, a to su svi oni koji su navršili 18 godina, biraju i osoba koja je izabrana za predsjednika, odnosno predsjednicu, mora dobiti 50% plus jedan glas od onih koji su izašli na birališta. Tako sam i ja izašla na izbore, to nije bila laka odluka, moram ti reći, zato što je riječ o poslu koji ne utječe samo na mene, nego i na cijelu moju obitelj, a imam 2 djece koji sad idu u 1. i 3. razred srednje škole. I mi smo zajedno kao obitelj razgovarali dugo o tome i onda sam na kraju odlučila izaći na izbore.